Vinska cesta Pleševice otvorena je 2001. godine i do danas na njoj djeluje 35 gospodarstava s raznolikom turističkom ponudom. Vinograd Vinarije Pušćak smješten je u Parku prirode Žumberačko gorja na Pleševičko-Okičkom vinogorju na mikroregiji Kurišćak iznad Klinča sela na svega 5 km od središta Jastrebarskog. Prekrasan pogled sa uzvisine na Jaskanski kraj na čijim se južnim padinama smjestio stalni i nepresušni izvor naše životne i stvaralačke inspiracije ostavit će vas, vjerujemo, bez daha. Gotovo isključivo orijentirani na lokalne sorte, u Vinariji Pušćak ipak smo pokazali koliko nam puno znači tradicija. Na naslijeđenim i suvremeno obnovljenim i uređenim vinogradima posjedujemo i obrađujemo 3 hektara vinograda na kojima je zasađeno približno 15.000 čokota vinove loze, što nam daje ukupni godišnji prinos od oko 25.000 litara, ovisno o godini i prinosu, kvalitetnih suhih i polusuhih vina s geografskim podrijetlom poput crnog, sivog i bijelog pinoa, grašavine, rajnskog rizlinga te portugisca, poznate crne sorte koja se tradicijski uzgaja na obroncima Pleševice. U inoks, ali i starim hrastovim bačvama nastaju mlada, svježa vina, bogate arome. Cilj nam je proizvoditi vina iskonske i visoke kvalitete koja želimo i ovim putem ponuditi našim prijateljima i kupcima na hrvatskom tržištu. Ukratko, zaljubljeni smo u kraj u kojem se nalaze naši vinogradi i vinarija, u plavo nebo, poljsko cvijeće, svježi zrak, zemlju, ljude i miris domaće kuhinje. Stalo nam je da posjed i vinariju dignemo visoko i da ostane visoko kako i zavređuje. Ta ljepota može se dočarati jedino kroz vino. Samo kroz vino može se doživjeti boja, miris i okus ove regije, a što je još važnije, može se osjetiti trenutak savršenog sklada. Kada izađeš van, raširiš ruke i duboko udahneš, te osjetiš zemlju kroz sve pore svoga tijela. Podmetnuli smo leđa ne samo u proizvodnji vina, nego i u preuređenju starog podruma, a aktivno radimo i na stvaranju nacrta za novi podrum i kušaonu u sklopu gospodarstva. Cilj nam je dostići vrhunac u potpuno prirodnom vinu uz primjenu 100% prirodnog načina uzgoja vinove loze i potom prerade mošta u vino. Vino s opojnom svježinom, različitim mineralnim i voćnim prirodnim aromama, cvjetnim sortnim mirisima, vino za istinske hedoniste koji traže više i koji znaju prepoznati kvalitetu. U otkrivanju pravih vrijednosti vinarstva i vinogradarstva u novije vrijeme sve više radimo na tome da proizvedemo vina koja mogu uspješno biti dugovječna. To nije jednostavno, zahtjeva silnu energiju i strpljenje, veliku ljubav i ne trpi greške. Nagrade i priznanja osvojena na raznim natjecanjima i izložbama znače mnogo. Kada je čovjek obuzet poslom, o njima nema vremena mnogo razmišljati, ali kada dođu one su čast i zadovoljstvo, motivacija, ali i obveza za ubuduće. Vinarija Pušćak kao član udruga Klub prijatelja dobrog vina, Portugizac Pleševica i Pleševičke vinske ceste uz dugogodišnju vinarsku tradiciju uživa povjerenje potrošača prema svom jedinstvenom pitkom stilu i trajnoj prepoznatljivosti. Zahvaljujući našem najvećem bogatstvu, izvrsnoj klimi, kvaliteti tla i čistom okolišu, računamo na jedinstveni primjer uspješnog agroturizma. Jednostavno, vinarija uvijek proizvodi vino svog vremena, za ukus svih suvremenika, uvijek sve boljih svojstava. Pridružite se velikom broju naših zadovoljnih klijenata i uživajte u vrhunskom vinu stvorenom za vaš užitak. Dobrodošli, živjeli!